Lokalna akcijska grupa u ribarstvu Lagur Tramuntana osnovana je 2016. prema Community-led Local Development pristupu. Područje Lagura Tramuntana je jedinstveno ribarstveno područje koje karakteriziraju zajedničke geografske i prirodne značajke, kulturni identitet i tradicijske vrijednosti, te povezano gospodarstvo. Područje obuhvaća gradove Novalju, Rab i Senj, te općine Karlobag i Lopar, a jedinice lokalne samouprave teritorijalno su smještene unutar dviju županija, Ličko-senjske i Primorsko-goranske. Vizija Lagura je održivi razvoj ribarstvenog i akvakulturnog područja. Dakle, to ribarstveno i akvakulturno područje je zapravo jedan pojam koji definira opet to geografsko područje, dakle tih 5 jedinica lokalne samouprave. Mi smo prvenstveno usmjereni na sektor ribarstva, znači nastojimo svoj razvoj temeljiti zapravo na ribarima, na njihovoj zapravo nekakvoj gospodarskoj aktivnosti. Međutim, kao i svaka druga grana gospodarstva, ni ribarstvo nije samo za sebe, već je povezano sa svim ostalim djelatnostima, od ugostiteljstva, preko sektora obrazovanja, preko sektora prerade, prodaje, odnosno trgovine. Tako da cijelo vrijeme se nastoji razvijati ribarstvo i sve te popratne djelatnosti. Kada pričamo o održivom razvoju ribarstvenog i akvakulturnog područja, poanta je da se razvijamo na način da koristimo sve te potencijale koji su prisutni na području, ali da ih ne iskorištavamo do maksimuma, nego da nastojimo uvijek razmišljati dugoročno, promatrati širu sliku, ostaviti nešto za te buduće generacije, razvijati se postepeno, ali kažem sa nekakvim očekivanjem da i ovi iza nas, iza njih nešto mora ostati zapravo. Pa lokalne akcijske grupe u ribarstvu su jako dobar način da se na lokalnoj razini naprave određene iskoraci koji su potrebni baš toj lokalnoj zajednici. Znači, to je odlična forma da se pita malog čovjeka, da on ima model za sudjelovanje u odlučivanju, da ima model za ostvariti neke svoje ciljeve, a smatram da ipak ljudi koji žive na određenom području najbolje poznaju svoje područje i najbolje poznaju na koji način mu mogu pomoći i razviti ga, kako živjeti od njega, kako ga održati, kako ga revitalizirati. Kroz Lagur nastojimo sačuvati zapravo ta nekakva tradicijska znanja, znači od samog ribolova do različitih tehnika održavanja ribolovnog alata, poput krpanja mreža, izrade vrša, servisiranja plovila, izgradnje plovila. Posebno su nam interesantna znanja koja su vezana uz drvenu brodogradnju, zato što se zapušta. Jako je tu puno detalja koji su interesantni, koje treba očuvati od zaborava, jer ne budemo li ih sada pazili, kroz nekakvih 20, 30, 50 godina nećemo imati što paziti. Neće biti više tih naraštaja starijih koji će nam moći prenijeti znanja i očuvati tu tradiciju ribarstva. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.